Ove godine svestrana umjetnica Matija Vujica obilježit će punih 30 godina svog djelovanja na sceni. Proslava je sasvim atipična za domaće zvijezde. Naime, Matija Vujica i Jurica Popović, životni partneri, ali i poslovni suradnici, obljetnicu će profeštati kroz veliki projekt. Anja Stevović-Dragić. A sad čujte! Stihove mega hita Linđo grupe Gracija svi dobro znamo, no tek i starijim generacijama poznato da je udarni ljubavno-poslovni dvojac Matija Vujica i Jurica Popović na glazbenu scenu stupio davne 81. godine, a još je manje poznata hvale vrijedna činjenica da je baš njihov bend naziva Trotak projekt. Hrvatski gradić Metković iznjedrio orbitu jugoslavenske rock scene. Ponukan jednom idejom koja se događala na engleskoj sceni, odnosno britanskoj, da i male sredine mogu, uvjetno rečeno, imati nešto kvalitetno, ja sam povukao paralelu, naravno, možda nekima smiješno, ali zapravo to je bila ideja. Dakle, ako mala mjesta kao Manchester, Sheffield, Liverpool mogu imati scenu u odnosu na London, onda može jedan Metković u odnosu na Zagreb ili Beograd. Jurica je svoju ideju ubrzo pretočio u djelo, već s prvom demo snimkom. Dota totalni outsider iz malog grada u dolini Neretve. Odnijeli su pobjedu na velikoj glazbenoj manifestaciji naziva Jurm u organizaciji studentskog časopisa Polet. Bend su eminentni glazbeni kritičari tog vremena. Ubrzo proglasili ni manje ni više doli najvećom nadom jugoslavenske rock scene. Trotakt projekt od početka su imali misao vodilju, totalno drukčiji od drugih. Posebni su bili po tome što smo htjeli biti multimedijalni u to vrijeme kad zapravo taj pojam nije ni postojao vezan direktno na glazbu. To što smo htjeli zapravo je tek sada vrijeme za to. Znači, strip, fotografija, dijapozitivi, video, glazba, moda, sve na jednom mjestu. Da smo tada imali internet, ko zna gdje bi nam bio kraj, ali evo, nikad nije kasno. Prvi veći novac koji je trebao biti uložen u snimanje njihova albuma Prvijenca. Trokati su zaradili na Zagrebačkom bijenalu, gdje su nastupili s velikim imenima poput Enta i Nove Lige iz Londona i Hallucination Company, bendom pokojnog pjevača Falka iz Beča. Tad je Zagreb bio izlijepljen s plakatima London Beč Metković, što je nama bilo onako fascinantno. No međutim, tih 3000, sjećam se, dinara, nema čega drugog biti, koliko smo tad imali u novim novčanicama, su nam ukradeni u vlaku na putu iz Zagreba za Split, gdje smo ono nosili za studio, pa smo sve skupa ponovo trebali skupljati. No ni besparica ih nije natjerala da pokleknu pred duhom komercijalizacije. Zahvaljujući svojim glazbenim principima od kojih nisu željeli odstupiti, Trotak projekt u ono vrijeme nije izdao svoj nosač zvuka. Jedan od razloga zašto taj album nije bio objavljen je upravo taj što smo mi htjeli zadržati nešto svoje posebno, a to je bilo ovako, recimo, da ta glazba slikovito rečeno izgleda kao izmaglica na laganom povjetarcu. Znači, nema klasičnog A dijela, B dijela, refren, klasična pop produkcija, nego nešto onako malo ambientalno. I tako su ovi buntovnici, ne bez, već s razlogom, na objavljivanje albuma čekali puna 3 desetljeća. No tko čeka, taj i dočeka. Jedan od najvažnijih bendova domaćeg novog vala. Ovih dana objavio je multimedijalni album simboličnog naziva Rip, repriza izgubljene priče. Bilo bi nekako teško nama dočekati kraj života da nismo nešto objavili što smo nekad davno radili, pogotovo što je imalo jednu podršku šireg auditorija. Prema tome, mi zapravo sebi dižemo spomenik. No nije riječ tek o običnom albumu, već o vrijednoj arhivskoj građi koje se ne bi posramio niti jedan muzej umjetnosti. I ove godine je ta naša 30. obljetnica zbog čeg smo objavili CD sa svim tim zapisima iz tog perioda. Tako da mi imamo sad na tom svom boksu i neobjavljeni album, i demo snimke prve, i singlice za Plešimo i Rolana, i post snimke, dakle zadnju fazu Trotakta koje su rađene za Radio Zagreb, plus video, jednostavno jedno bogatstvo u jednom boksu, 2 CD-a, 9 DVD. I tu priči nije kraj. Na samu Veliku Gospu Trotakti su rodni Metković počastili koncertom za pamćenje, a sad je u pripremi velika zagrebačka rođendanska fešta, koju niti jedan obožavatelj dobrog starog novog vala ni pod koju cijenu ne bi smio propustiti. A evo i zašto. Danas kad se rade pjesme, ono što je Jure rekao, razmišljaš ne samo kome ćeš ih namijeniti, nego kako ćeš taj refren dobro zakopat koji će svi pjevati. A upravo je to ono što mi tada nismo imali i nije nas bilo briga, nego reci to što misliš, iznesi tu svoju mladost na način kako je tada doživljavaš.